Ste mi bikovi ovdje ima jedno generalno čitanje za cijeli peti mjesec, ovo može otići bilo kojim smjerom, ja ću ovdje povijek više detalja. Idem vidjeti dvi karte jer će mi one naglasiti tu vašu glavnu vibru u cijelom petom mjesecu. Ha, dobro, idemo sa devet komačeva naopako zajedno sa kolom sriče. Naopako. Ja bih rekao da ovdje u cijeloj godini ste skupili dosta tegoba, dosta briga, dosta mušica imate ovdje na pameti, ali ovaj peti mjesec kao da to napokon želi ispustiti, želi napraviti neku naglu promjenu, kao da ide u ekstrem čak. Ovo je ta neka vaša glavna vibra, ta neka trzavica u vama da se oslobodite što se tiče vašeg mentaliteta vidimo ovdje ovoga viteza kapova zajedno sa ovom sedmicom kapova i s tim da ona kontrira. Ovdje kao da imate nekakve izbore, mogućnosti, prilike, malo teže za donit. U vezi neke osobe koja je ili ribica, škorpion ili rak, ili može biti zapravo bilo koja osoba m, koja vam nudi ovdje nešto. E, ovo bi moglo biti u romantičnom smislu, za druge pojedinice moguće je da ste vi ti koji ovdje čine nekakvu odluku, žele se prilagodi prema toj odluci i nekoj osobi ponuji ljubav ako ovdje imate nekakav interes prema nekome. Ako bi ovo bilo u kreativnijem smislu, ću samo da naglasim da vam se budi ta neka maštarija inspiracija, tako da definitivno potražite u sebi šta vas ovdje interesira vidimo dalje um, deset kumačeva i ja bih rekao da ste u tom petom mjesecu kako ulazite u njega malo na dnu, možda ste povriđeni radi nečega, možda ste... Možda se jednostavno osjećate istrpljeni, to vidim od sa tom 9 štapova naopako, kao da, on, kao da ona ima toliko tereta na sebi da ona više nema prazne ruke da pokupi još ovih osam ostalih štapova na tom podu, već može nositi samo jedan. I ova istrpljenost vas sigura prema napuštanju neke vaše životne situacije. Hm. Kakve situacije? Opet pričamo o tim odlukama, izborima, mogućnostima, opet pričamo o tome kako devetka mačeva želi ispustiti tu brihu te mušice sa svoje pameti, ali gledajmo se ovako. Ovdje kao da ste fokusirani na jedan kap, na nešto, na nekoga. Kraljica mačeva gore, ona ima jasan smjer, ona čak i komunicira, ona zna šta želi kraljica Mačeva ona nije neko ko ne može više odlučivati sam o sebi ili sama o sebi, već ona ima mentalitet dosta oštaru. Ali zašto se ona ovdje boriti? Imamo osmicu pentakli i ovo može biti nekakva novija odgovornost, može biti novi posao, može biti da se želite malo više posvetiti poslu ako se bavite nečim i doprinici više rezultata, Sedmica kapova naopako bi, ako bi se ona spajala sa tim, govorilo kao nešto ćete izbaciti sa posla. Znači, ako do sad, recimo nekakav detalj tu nije funkci funkcionira, ako ste u svom poslu nešto radili recimo na kriju, moguće je da minjate malo način, da mijenjate smjer, ovo je sve nekako vezano za novije stvari, novi ciklus, novije ideje, novije početke. Znači, moguće da imate novi početak što se tiče vaših odgovornosti i poslova. Za neke pojedince ovo stvarno može dopriniti novi odnos. Ali vi kao da morate ovdje donijeti neku masivnu odluku. Desetka mačeva, ona je na podu, isrpljena je ali ona gleda ovdje, kontrira joj ova luda, luda sa velikom arkanom, ona kao da je čista suprotnost, ona je optimizam, svježina, idemo u nešto novo, idemo riskirat, idemo letit za nečin. I sada je veže ovdje ova dvica mačeva naopako, što mi govori kao da morate odlučit, da li ćete biti na dnu, ili ćete se dići sa tog poda, i sa tom ludom u novu avanturu, u novi početak. Tako da taj peti mjesec je sa tim odlukama, mogućnostima i izborima dosta naglašen. Devetka štapova ode na sredini, s tim da je naopako i na sredini je, spaja sve ovo, ona je kao nekakva glavna blokada. Mislim da ste ode sami sebi najveći protivnik ako se zadržite u ovoj deseci mačeva. Ja mislim da bi trebali zaobići neke stvari koje jednostavno ne možete više nositi. Da li je to nositi u rukama, doslovno fizički, ili je to nositi na srcu, emocionalno. Osmica kapova ona kao da napušta i ona ima smjer prema kojem ide, ide prema novijoj odgovornosti, novijem poslu, novijoj ambiciji, na nečemu će radit, na nekom drugom će radit. Hm. Dobro, da. Tako da, ja ću se povući Još bi htio ja samo naglasit da Luda ona ima taj potencijal za tu novu avanturu, ono ovdje postoji. Ali sljedeća karta je Mađioničar i to nam govori da i ako se stvori taj potencijal za tu novu avanturu, za novi početak, u nečemu u novu ideju, to ne znači da se ne, ne moramo uniti u to. Mađioničar mora prikupiti sve informacije, mora prikupiti sve resurse, mora prikupiti um, svo znanje, talent, mora skrpat i poradi na tome. Mađioničar radi, on stvara to našto. U čemu god je ta luda ajmo reći, naumila dobiti nekakav rezultat. Tako da sve ovo ima svoj nekakav proces, ovo ništa ne pada s neba, treba se radit na tome. Da, pogledajmo, jedinica pentakli naopako, Ode imate priliku za noviju manifestaciju, ali je ne bi tribali propuštati, znači vrlo je moguće da će dosta pojedinaca propustiti ovu priliku, jer će se baš i zadržati u ovoj energiji desetke mačeva umjesto da krenu sa ovom ludom jer ovo je ta teža odluka koju kao da većina bikova će imat problem donit. Bikovi se drže na mistu, naviknu se na to nešto i onda im je teško promijeniti smjer. Ovdje je bitno trznica da se ne bi propustila ova manifestacija, ova prilika. Sad imamo devet kumačeva. Da. Znači, ovdje propuštanje ove prilike će donijeti još samo veće brige, još samo veće poteškoće. A za druge pojedince, oni koji neće propustiti ovu brigu, to će im biti glavni fokus. To će biti jedino o čemu ćete razmišljati, želit ćete raditi na tome sa to osmicom pentakli u to novom početku. Princeza mačeva dosta oštro, ona planira, ona se čak i uči neče novom, neki pojedinci bi se mogli čak možda i malo školovati, ne mora nužno biti školovanje, može biti jednostavno da se prikupljaju informacije. Tako da, isto imamo rješavanje, znači svojim mentalitetom se rješavaju stvari u životu pogotovo koje su vezane za devetku mačeva, za njene brige, njene strahove. Ona će to razbiti sve, ona kao da donosi to, to svitlo ode u tu... Pogledajmo samo kako ona nju siče, o tako. ovo je kao prošla energija i onda sveća dolazi ta princeza mačeva koja sa tim svjetlosnim mačom praktički je razbija sve ovo, ona uništava ovu energiju. Tako da, vrlo moguće da ćete ovdje isplanirati način kako da se suočite sa svojim poteškoćama, sa svojim brigama, problemima. Ha, da. I onda imamo dvicu štapova za dosta pojedinaca, ovo bi moglo čak i predstavljati nešto u romantičnijem smjeru kao poput sa svojom osobom nešto planirate, možda pronalazak sa osobom, ide se prema nekom cilju, prema nekom rezultatu. Za neke pojedince ovo može biti da se pronalaze dvoje ljudi koji su skoro pa kao srodnu duše, može biti neki karmički odnos. Za treće pojedince ovo bi moglo biti kao nekakvo analiziranje, planiranje tih nekih svojih poslova, svojih ciljeva, da, dosta fokusirano. S druge strane, dvica, ovaj, dvica kapova naopako. Znači, dvica štepova, dvica kapova naopako, ovo je pod energijom di, ako se propušta prilika, onda kao da ćete ovdje imati recimo razlas sa nekom osobom. Ovo može biti razlas od romantičnijeg odnosa ili može biti razlas od poslovnog nekakvog odnosa. Ako vam ode neko nešto nudi, nekakvu priliku. Dvica kapova naopako, ako ona neće propustiti tu priliku, ona će se ona tu obsesivno zadržati. Ona se ne može trgniti iz te situacije. I onda kasnije ovdje analizira i planira sa tom osobom nekakve sjeće ciljeve. Hm. Dobro, ajmo još jednu. Četvorka kapova. Um, da. Ovdje se kao nešto mašta, nešto se sanja, nešto imate neku žedu, nekakvu ideju, inspiraciju oko nečega. Nešto se čeka da se dobije, da se manifestira. Priželjkuje se to. Ali ispod toga imamo kartu zvizde i karta zvizde nam priča o uspjehu. Priča nam o tome kao da nam pada ta zvizda s neba. Tako da pogledajmo samo, ona ovdje mašta o tom jednom kapu. Ona ima tri kapa ovdje ispod nogu što govori da ono što već ima u životu, to nju trenutno baš i najviše ne interesira. Ona se nada, moli se i čeka još taj jedan sjeći kap, koji nema trenutno pri ruci. U tom kapu može biti bilo šta. U tom kapu može biti ljubav, neka osoba, financije, rezultat, uspjeh, partnerstvo, bilo šta, karijera. Svakom pojedincu ovo generalno kreće malo drugačijim smjerom ali karta zvizde, ona daje taj optimizam, ona, ona daje tu Do Da. Tako da, ovdje je najbitnije. Evo ovo ovdje. Ove tri karte. One čine potpuno sve što se tiče vašeg smjera kojim će ovo sve otići. Desetka mačeva na dnu, Ovdje imamo ludu koja ide novi početak u nešto svježe, nova ideja, inspiracija, avantura i sad imamo tu težu odluku. Koja će biti odluka? Da, tako da, bikovi moji predivni, meni je ovo top čitanje. Naravno, ako volite Astro Tarot i volite moj način rada, komodno se preplatite na ovaj kanal da ne bi propustili bilo koji od sljedećih videa za vaš znak, poznak ili mjesec. Želim vam sve najbolje, držite mi se, samo jako sam hrabro. Vidimo se.